U Našicama je u ponedjeljak održana 11. sjednica Savjeta za Slavoniju, Baranju i Srijem. Riječ je o prvoj sjednici od kako je nastupila globalna pandemija, na kojoj se okupio dobar dio državnog vrha, a uz ministre i predsjednika vlade Andreja Plenkovića, koji je predsjedao, na sjednici su bili i župani 5 slavonskih županija, predstavnici komora, institucija, saborski zastupnici. Glavna tema bila je analiza dosadašnjih aktivnosti i najava budućih planova. Nastavno na izrazito dobar stupanj ugovorenosti dosadašnjega projekta Slavonija, Baranja i Srijem. Znate i sami da smo govorili o 18,5 milijardi kuna. Do sada smo ugovorili više od 16,5 milijardi, dakle 88% alokacije, a isplaćeno je preko 6 milijardi kuna, što je od našeg zadnjeg susreta u Vukovaru povećanje za više od 5 milijardi ugovorenog, a više od 2 milijarde kuna isplaćeno za brojne projekte ovdje u Slavoniji, Baranji i Srijemu. Također, drago mi je da smo čuli izvješće koje je predstavilo i Ministarstvo regionalnog razvoja i Ministarstvo poljoprivrede, budući da je upravo ravnomjerni regionalni razvoj, kohezijska politika, poljoprivredna politika, ruralni razvoj, okosnica razvoja Slavonije. Mi smo ovo krenuli prije 4 godine svjesni da su od 4 od 5 slavonskih županija, dakle osim najveće i najrazvijenije Osječko-baranjske županije, upravo 4 županije bile na začelju po razvijenosti na rang listi svih hrvatskih županija. I zato ovaj projekt donosi rezultate. Čuli ste danas i povratne informacije od gradonačelnika, koliko je sredstava investirano, koliko se projekata realizira. Samo na taj način možemo osigurati radna mjesta, osigurati i demografsku revitalizaciju ovdje u Slavoniji i zato se veselim da ćemo angažirano nastaviti provoditi ovaj projekt i kroz korištenje sredstava iz iduće financijske perspektive, iz nacionalnih omotnica i naravno EU instrumenta za EU iduće generacije, dakle kroz nacionalni program oporavka. I s te strane zahvaljujem svima, a naročito mi je drago da su započeli radovi koji se odnose baš ovdje u Našicama na projekt vrijedan 100 milijuna, od čega je 75 milijuna bespovratnih sredstava, koji se odnosi na rekonstrukciju glavnog trga ovdje u Našicama, kao i velikog i malog dvorca Pejačević, što naravno Našice dodatno afirmira i na tragu velike kulturne baštine koje ovaj slavonski grad ima. Zadovoljstvo mi je da smo upravo danas potpisali razvojni sporazum dodatak 2 vrijednosti 10,7 milijardi eura, vrijednosti konkretnih strateških, možemo tako reći, i kapitalnih projekata za svih 5 slavonskih županija. Ovdje se radi o projektima na koje su svih 5 slavonskih županija pripremali projektno-tehničku i studijsku dokumentaciju, možemo reći u protekle 2 do 3 godine, projektima koji značajno čine iskorak u razvoju kako prometne infrastrukture, tako i gospodarske infrastrukture, znanstvene infrastrukture, infrastrukture za budući razvoj poljoprivrede i znanosti i obrazovanja. Ono što mogu istaknuti od velikih projekata, to je upravo rekonstrukcija pruge Okučani-Vinkovci vrijedna 3,5 milijarde kuna, rekonstrukcija željezničke pruge Osijek-Virovitica vrijedna 1,1 milijarda kuna, nastavno na to obnova zračne luke Osijek oko 400 milijuna kuna, gospodarski centar u Osijeku, ali na području svih županija prepoznata je važnost ulaganja u istraživanje geotermalnog potencijala, znači potencijala kako obnovljivih izvora energije, ali tako i resursa koji može značiti puno za razvoj poljoprivrede i razvoj kontinentalnog turizma. Uz ovo, naravno, obnavljaju se i kulturne baštine, dakle naši vrijedni dvorci diljem Slavonije, tako da je ovo, možemo reći, jedan vrlo važan iskorak za sljedeće programsko razdoblje Europske unije. Kada ste spomenuli, naravno, i NUTS-2 regije, odnosno izmjenu statističkih regija Republike Hrvatske sa postojeće 2 NUTS-2 regije, kontinentalna Hrvatska i Jadranska Hrvatska, sada u novom programskom razdoblju od 2021. godine imat ćemo 4 NUTS-2 regije, gdje će se na jedan pravedniji način učiniti da veći poticaj razvoju gospodarstva imaju one regije koje zaostaju u razvoju. Tu govorimo prvenstveno o Panonskoj Hrvatskoj, gdje će gospodarstvenici prema novoj karti regionalnih potpora moći koristiti bespovratna sredstva u iznosu od 50 čak do 70%, što čini značajnu razliku u odnosu na ono što su imali sada. Za ostale dijelove Hrvatske također se podiže karta regionalnih potpora, govorim i o sjevernoj Hrvatskoj,
Hrvatskoj koji će imati mogućnost korištenja do 50%, sada su imali maksimalno 45%, isto tako i Jadranska Hrvatska do 60% karta regionalnih potpora. Ključ svega je u biti ulaganje u rast i razvoj gospodarstva. Da bismo omogućili gospodarstvu dolazak i poticaj na investiranje u ovom dijelu Hrvatske, upravo tu čine i važnost ovi veliki javni projekti koji su okosnica daljnjeg razvoja. Karta regionalnih potpora, ali ono što ste spomenuli najznačajnije su buduća ulaganja direktno u samo gospodarstvo iz fondova Europske unije. Pet ključnih strateških grana gospodarstva na području ovih pet županija su informacijsko-komunikacijske tehnologije, metalurška industrija, drvna industrija, naravno poljoprivreda i prehrambena industrija, svakako ovdje moram spomenuti i turizam, odnosno potencijal razvoja kontinentalnog turizma. Svih tih pet ključnih strateških grana sigurno će biti poticani u sljedećem razdoblju kako bi se osigurala nova radna mjesta, kako bi se osigurali veći broj dolazaka i stranih investitora na ovo područje, ali i razvoj tvrtki koje posluju već sada na ovom području. Kao župan najveće slavonske županije i na istoku Hrvatske, svakako ovaj sadašnji sporazum, današnji to je sporazum koji smo potpisali, definitivno stavlja jednu stepenicu više projekat Slavonija, Baranja i Srijem, konkretizira ga jer ulazimo u novu financijsku perspektivu, ulazimo sa novim financijama, sa ciljanim projektima koje smo na neki način pokušavali odraditi i u prošloj financijskoj perspektivi, ali zbog drugačijih NUC regija, to je NUC regije koje nisu odgovarale, posebno su išle na štetu Slavoniji, Baranji i Srijemu, u novoj financijskoj perspektivi sa novim statističkim regijama, to će definitivno biti lakše i jednostavnije odraditi. Možemo reći da smo do sada imali stvarno veliki i dosta težak posao uskladiti mogućnosti europskih fondova i ono što smo mi ovdje mogli na neki način izrealizirati. Sada od 2021. godine sa novim sporazumom, sa novim statističkim regijama i sa novim sporazumom o razvoju projekta Slavonije, Baranje i Srijem, siguran sam da ćemo još više i jače i kvalitetnije i apsorpciju sredstava iz Europske unije ostvarivati i konkretizirati konkretne projekte koji su stvarno nama ključne i za život bitne, posebno kad govorimo o poljoprivredi, gospodarstvu i prometnoj infrastrukturi. Više od 500 miliona kuna projekata je trenutno u provedbi, a danas smo otvorili radove na projektu obnove kulturne baštine vrijednosti 100 miliona kuna, gdje posebno koristim prigodu da zahvalim našem županu, gospodinu Ivanu Anušiću, ali i našem premijeru Andreju Plenkoviću na svemu onome što čini za grad Našice, ali i čitavu Slavoniju. Mi možemo biti jedan konkretan pokazatelj svega onoga dobroga što je sjednica Savjeta za Slavoniju i Baranju donijela, jer ovdje na konkretnim projektima vidite da se grad obnavlja, radi, gradi i naravno cilj nam je da svakim novim radnom mjestom zadržimo život Slavonije na nivou na kojem treba biti. I na kraju želim evo svima još jedanput zahvaliti i reći da ova jedna dobra suradnja i inicijative koje idu iz lokalne samouprave prema regionalnoj i nacionalnoj donose ploda i uvjeren sam da će se svi ovi dobri projekti koje smo danas potpisali nastaviti na dobrobit svih naših sugrađana. U sklopu projekta obnove kulturne baštine vrijednog 100 miliona kuna obnovit će se veliki dvorac, mali dvorac Pejačević, ali isto tako urediti i Vila Greger, te dva trga, trg doktora Franje Tuđmana kao središnji gradski trg i trg Izidora Kršnjavija. U sklopu ovoga projekta nove prostore će pronaći muzej, knjižnica, osnovna glazbena škola, Radio Našice, a uvjeren sam i brojne druge institucije. Najveća vrijednost je očuvanje svih ovih važnih kulturnih događanja isto tako u Našicama i da se jedan nivo života u gradu zadrži. Ovo je još jedna u nizu prilika da možemo zahvaliti na korištenju europskih sredstava koji su u sklopu ovog projekta 75 miliona kuna. Da će se projekt Slavonija nastaviti i u novom programskom razdoblju potvrđuju i ugovori potpisani na sjednici. Potpisano ih je čak 66 ukupne vrijednosti 440 milijuna kuna, od čega je oko 315 milijuna kuna bespovratnih sredstava. 10 ugovora potpisano je za projekte s područja Brodsko-posavske županije. Moram reći da sam prije svega presretan što su evo, razni potpisnici Brodsko-posavske županije potpisali ugovore koji su vrlo vrijedni. Brodsko-posavska županija kao uprava je potpisala danas dva ugovora
za izvedbu tehničke dokumentacije. Jedan od njih je SIMED, znači simulacijski centar za upravljanje u stvari u krizama, kojim bi se gradili novi u stvari prostori Zavoda za hitnu medicinu. Tu bi bio i stožer za zaštitu i spašavanje. I naravno da je tu još jedna rampa za u stvari plovila od do 50 tona koje su u stvari vrlo bitni u samom spašavanju. Vrijednost projekta je oko 1,7 milijuna kuna, od tog je tako reći 1,5 milijuna kuna u stvari bespovratno, a ono što je veliki projekt koji je poslala tehnička škola, a za koje županija mora osigurati novce koji će se onda vratiti u 100%-tnom iznosu, to je regionalni centar kompetentnosti, opet vrlo bitan za razvoj strukovnog obrazovanja, tako da smatram da je to jedan veliki iskorak u stvari u strukovnom obrazovanju u Brodsko-posavskoj županiji. To znači sigurno veći razvoj, brži razvoj, sigurniji izvori prihoda, s tim da je ovo trenutno drugi dodatak sporazumu, što znači da će se oni ostali projekti koji nisu ušli ovaj dodatak sporazuma, da će se oni financirati iz nekih drugih oblika europskih sredstava. S tim da moram napomenuti da pored ovo što smo mi potpisivali, da tu ima još jedan veliki projekt koji je tako reći državni projekt. Ja sam bio u Zagrebu kad je taj projekt ulazio u strateške investicije Republike Hrvatske, to je obnova pruge od Okučana do Vinkovaca, što je dobrim dijelom ide kroz našu Brodsko-posavsku županiju, i naravno da je bio i dalje govora o razvoju Centra za gospodarenje otpadom koji je, znamo, evo, kod nas u Brodsko-posavskoj županiji za Sisačko-moslavačku i Požeško-slavonsku županiju. Sve su to veliki projekti, mi imamo još velikih projekata. Naravno da je ovdje bilo riječi i o projektu kanala Sava-Dunav, a koji je opet povezan i sa razvojem poljoprivrede, ili on dijelom je melioretivnog karaktera, i sa razvojom luke Slavonski Brod, gdje su velike investicije Đure, Đakovića i tako dalje. I naravno da mi imamo i ostale neke projekte koje su najavi, to su dosta projekata u našim bolnicama u Slavonskom Brodu i u Novoj Gradiški, to su veliki projekti, a ono što nam je doista na neki način ja bih rekao vrlo bitno pitanje koje sam istaknuo na ovom savjetu u mom govoru, to je naravno izgradnja zgrade i objekata dalje sveučilišta, jer mi smo, evo, sveučilište uz pomoć Vlade Republike Hrvatske i predsjednika Vlade dobili, sad je na nama da ga i dalje gradimo, i evo ja sam doista zahvalan na potpori koju nam daje predsjednik Vlade gospodin Plenković i cijela Vlada. Za područje Brodsko-posavske županije 10 ugovora o bespovratnim EU sredstvima iz operativnog programa konkurentnosti kohezija, odnosno iz Europskog socijalnog fonda. Lijepo je reći da je ugovore potpisalo 5 naših općina i jedna udruga koja zastupa prava i interese osoba s invaliditetom. Rekli ste ove projekte što je pripremala županija, možda nešto više malo o tome, o čemu je točno riječ? Županija je pripremila 4 projekta. Najvrijedniji od projekata je regionalni centar kompetentnosti za strojarstvo pri tehničkoj školi Slavonski Brod, vrijedan 30 milijuna kuna. Zatim su tu 2 projekta kojima će se izraditi projektno-tehnička dokumentacija za izgradnju takozvanog SIMED centra, odnosno simulacijsko-edukacijskog centra za postupanje u kriznim situacijama, kako bi mogli se pripremiti za buduće klimatske promjene. Kolokvijalno rečeno, to će biti budući objekt u kojem će se smjestiti Zavod za hitnu medicinu naše županije i sve žurne službe, krizni stožar i edukacijski dio, budući da službe moraju uvijek biti u pripravnosti. Sastavni dio toga biti će i izgradnja terminala za spuštanje i dizanje plovila u rijeku Savu, koju će moći koristiti javne službe, ali i obični građani koji imaju plovila u rijeci Savi. Drugi projekt koji je pripremala županija
odnosno Županijska razvojna agencija, je projekt izrade projektno-tehničke dokumentacije kojim najinovativniju strukovnu školu u Hrvatskoj, našu srednju školu Matija Antun Reljković, dižemo na još jednu višu razinu, jer ćemo postojeće derutne prostore u kojima se odvija obrazovanje naše djece renovirati, podići na jednu višu razinu i ishoditi građevinsku dozvolu za izgradnju multifunkcionalne dvorane u kojoj će sve to biti smješteno. Rekli ste, imamo tvoju udrugu, imamo i općine, znači zapravo su svi dionici društva nekako počeli odrađivati svoj dio posla. Jesu, nastavljamo istim tempom, ciljane, dakle, skupine su svi građani, udruge, osobe s invaliditetom, nezaposlene žene u ruralnim područjima, naše starije osobe koje će dobiti određene kvalitetne radionice i sadržaje u ruralnim prostorima prvenstveno, kako bi ugodnije i ljepše živjeli. Zadnji projekt koji bih htjela spomenuti je i širokopojasni internet, evo, kojim će se određene aktivnosti i dostupnost usluga koje su danas prisutne približiti stanovnicima u ruralnim područjima. Ovom prilikom bih također htjela istaknuti da su vrijedni djelatnici Centra za razvoj Brodsko-posavske županije nekoliko mjeseci pripremali ove projekte kojima će se izrađivati projektno-tehnička dokumentacija za razvoj naše županije. Svi ti projekti dolaze temeljem potpisanog razvojnog sporazuma za Slavoniju, Baranju i Srijem i u dodatku dva sporazuma. Ukupno je predviđeno 285 milijuna kuna za realizaciju svih ovih projekata kojima se izrađuje projektno-tehnička dokumentacija i ishodit će se građevinske dozvole. Potpisali smo ugovor za provedbu projekta Zaželi, konkretno naš projekt se zove Zaželi posao, pruži podršku, faza 2. Znači da smo fazu 1 odradili, završili, vidjeli koliko su velike potrebe za naše korisnike i evo upravo da bismo mogli zadovoljiti te potrebe, prijavili smo se na fazu 2, jer nažalost potrebe i socijalne usluge koje omogućavaju neovisni život osobama s invaliditetom nisu sustavno riješene i moramo se prijavljivati na ove projekte i sretni smo što bar na ovaj način možemo donekle zadovoljiti evo potrebu za tim socijalnim uslugama. Pa ne mogu vam reći koliko je nama laknulo, pao kamen sa srca kada je konačna odluka donijeta, jer na svakodnevnoj bazi su upiti korisnika. Normalno da smo sretni što ćemo omogućiti zapošljavanje 18 žena na ovom projektu, ali mi smo prije svega bazirani na potrebe naših korisnika i upravo zato ste vidjeli smo jedina udruga, u stvari građana, jedina udruga osoba s invaliditetom koja je danas potpisala ugovor, s obzirom da evo i okupljamo takvo članstvo i uslugu pružamo i mlađim osobama s invaliditetom koji su često puta u biti najčešće još u većoj potrebi od možda starijih osoba koje su evo i fizički možda u boljem položaju, ali uglavnom sve općine i lokalne samouprave pružaju uslugu starijim osobama. Danas sam potpisao ugovor u okviru ITU mehanizma iz, znači, urbanog područja Slavonski Brod biciklističke staze. Mi smo ovdje kandidirali jednu pješačku biciklističku stazu u naselju Kanjiža i potpisali ugovore u vrijednosti od 3,6 milijuna kuna. To je jedan problem koji je već se tamo u naselju duže vremena odgađa, odnosno nije se uspio riješiti. Evo sad ćemo s ovim, ja se nadam kroz sljedeću godinu, dvije dana, da ćemo cijelu priču završiti, da će svi na zadovoljstvo svih mještana naselja Kanjiža i općine Bebrina. Sigurno da smo sretni, da smo se na program širenje mreže socijalnih usluga javili, da smo prošli na natječaj, vrijednost projekta je 1,5 milijuna kuna, 5 osoba narednih 23 mjeseca brinut će se za starije nemoćne osobe. Uz to sve posebno nas raduje da ćemo dobiti motorno vozilo, znači jedan kombi koji će se skrbiti za starije, znači brinut se o njima, odvoziti ih kod liječnika i nazad, tako da 23 mjeseca 5 osoba biti će zaposleno. To nas raduje uz program Zaželi koji imamo, gdje imamo 11 osoba, evo kažem 16 osoba trenutno će biti zaposleno kroz različite socijalne programe. Tu nije kraj, imamo još 3 programa socijalna koja smo se prijavili, dobro stojimo u provjeri i nadamo se vrlo brzo u novim
novim projektima socijalnim koji će poboljšati socijalnu situaciju na području općine Garčin. Sigurno da pratimo sve što se događa, da pratimo sva ministarstva i sve natječaje koji se otvaraju, gdje se možemo javiti, gdje možemo aplicirati. Raduje nas da prolazimo, imamo dobre konzultante, dobro pišemo projekte i to sve prolazi. Onda sretan si da i povučeš značajan dio sredstava, posebno nas raduje da su to bespovratna sredstva praktično u 100%-nom iznosu gdje vi nemate ništa, znači samo uredno poslovanje, izvršavanje svih onih klauzula ugovora koje ste potpisali, javljanje na nove natječaje, omogućava vam i uredno izvršavanje, omogućava vam i dalje javljanje. Naša procjena je da mi smo za sada negdje oko 10-11 milijuna kuna socijalnih projekata u realizaciji i to nas veseli, znači značajna sredstva dolaze i doći će na područje općine Garčin. Osim ugovora, župani pet slavonskih županija potpisali su još jedan važan dokument. Riječ je o dodatku dva razvojnog sporazuma, koji je vrijedan 10,7 milijardi kuna. Razgovaralo se i o smjeru u kojem bi trebala ići buduća ulaganja u Brodsko-posavskoj županiji, pri čemu se najviše spominjalo sveučilište u Slavonskom Brodu. Kao rektor najmlađe 9. po redu sveučilište u Republici Hrvatskoj, javnog sveučilišta. To je također jedan od uspjeha, ne samo projekta za razvoj Slavonije, Baranje i Srijema, već i naše vlade. Ja sam vam zahvalio u 6. mjesecu, kada ste bili drugi puta po redu, na našoj visokoškolskoj instituciji Strojarskog fakulteta, sastavnici sveučilišta u Slavonskom Brodu, i rekao da bez vas, vaše pomoći, nećemo uspjeti u onome što želimo, a to je da mladi ljudi ostanu u Slavoniji, da završe svoje školovanje, da dobiju obitelji, djecu i da naša Slavonija, naša Republika Hrvatska diše punim plućima, bude ono što mi svi želimo. Isto tako mogu reći kao i uvaženi rektor profesor Gulerac, našeg bratskog osječkog sveučilišta. Naše upisne kvote su popunjene, dosta popunjene. Mi smo zadovoljni sa upisom, atraktivni programi. Zanimanje studenata je veliko, ali evo ono što vidimo kao izazov za vrijeme koje je ispred nas, to je infrastruktura, to su kadrovi i sigurni smo 100% da možemo računati na vas, pomoć vaših suradnika. Ovdje ima puno stvari koje možda za vas su sitne, za nas su velike. Dakle, neke projekte koje smo mi realizirali, CIRI, Centar za istraživanje, razvoj i inovacije, gdje smo od našeg ministarstva znanosti, obrazovanja i sporta dobili europska sredstva za izgradnju, dakle, Centra za inovacije, razvoj i inovacije. Nadalje, vlastnim sredstvima smo pripremili neke projekte, zgradu sveučilišta, dobili smo građevinsku dozvolu, ali evo, očekujemo financijsku potporu, pomoć da napravimo tu zgradu, studentski dom i tako dalje. Slavonski Brod je bio nekada peti po veličini grad u Republici Hrvatskoj, sada to više nije. I želim, kao i svi ovdje nazočni, da ona priča u 30 godina 250 tisuća učenika mladih je nestalo, da bude prošlost u vremenu koji je ispred nas što prije i da evo, to naše sveučilište bude doprinos razvoju ne samo našeg grada i ne samo naše županije, već cijele Slavonije i cijele Republike Hrvatske. Svi projekti iz područja županije za koje su ugovori potpisani na sjednici savjeta u Našicama vrijedni su oko 91 milijun kuna, od čega 61 milijun čine bespovratna sredstva iz europskih fondova. Premijer Andrej Plenković najavio je da će sljedeća sjednica biti održana u Požeško-slavonskoj županiji, točnije Pleternici.